Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Sezona je mandarina pa sam odlučila pripremiti jednostavan kolač s ovim voćem. Toliko se lako pravi da ga može napraviti baš svatko, ima i vrlo lijep i poseban izgled, a okus mu je zaista odličan i vrlo sočan. Prvo radimo smjesu za biskvit. Natrgat ću na komadiće jednu mandarinu, razbiti 2 jaja, pa sve izmiksati štapnim mikserom. Sve miksajte dovoljno dugo da se mandarina što bolje usitni. Dobivenu smjesu treba procijediti i uliti u veću posudu, tako da kožica ne uđe unutra, nego ostane na cjedilu. Dodat ćemo 100 g šećera i kratko miješati pjenjačom. Zatim treba uliti 150 ml ulja i 160 ml vode, pa sve opet izmiješati. Ubacit ću i 220 g glatkog brašna, prstohvat soli, kao i 15 g praška za pecivo. Na kraju ribamo i koricu od jedne mandarine, pa ćemo je ubaciti u smjesu i sve završno spojiti. Pripremila sam protvan dimenzija 24 x 24 cm kojeg ću premazati s uljem. Na dno stavljam papir za pečenje koji sam ranije iskrojila, a stjenke ću obložiti brašnom. Imam 8 oguljenih mandarina koje ću razrezati po sredini. Po dnu protvana posipat ću otprilike 1 žlicu šećera te rasporediti polovice mandarina sa razrezanom stranom prema dolje. Kratko ću još jednom promiješati smjesu za biskvit, pa s njome zaliti mandarine. Kolač se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 40 minuta. Kad je kolač pečen, ostavljamo ga par minuta da se prohladi. Zatim ću ga obrubiti nožićem, pa ga preokrenuti i maknuti kalup. Pažljivo ću ukloniti papir za pečenje i s nožićem ukloniti višak tijesta s mandarina za ljepši izgled. Prema želji, kolač se može posuti i s malo šećera u prahu. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima.
Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!